cijelu noć putovao ovdje da bi bio sa vama i da bi podijelio svoje iskustva. Izvolite, profesor. Dobar dan svima. Je pozdrav, još uvijek vrijede sve dobre želje u 2010. godini. Ja ću se odmah unaprijed ispričati u nekoliko segmenata. Prvi je glasnice, će sami čujete, jer smo već u pogonu sa selekcijom 20 dana. Jedan od razloga je taj da ne bih pomislio da sam došao avionom u Pulu, ne, došli smo iz Beča u Split i ja sam cijelu noć vozio od pola 1 negdje do pola 6, a dođem ovom, pošto sam već evo doktor Vuleti i gospođi Bojić obećao da ćemo odraditi to predavanje tamo negdje u 9. mjesecu, kad je to bilo izuzetno aktualno. Predavanje će se sastojati iz dva dijela PowerPointa, gdje ću napraviti prikaz svih igrača, svih okupljenja i zapravo kako smo radili ovu treću generaciju, jer mogu sa zadovoljstvom reći da je danas u A selekciji 10 igrača koji su u sličnom programu prošli i generaciju prije, pa vidimo ovdje trenere koje srećemo što na treningu, kao ljute protivnike, što ovdje na seminarima, pa se sjećaju da smo 2005. radili prikaz s generacijom Čupića, Gojma, Kopljara, Duvnjaka, Muse, kako smo osvojili prvu medalju u mlađim kategorijama u Beogradu. Ono vrijeme, baš mi je u glavi ostalo, smo imali onaj prikaz s lupicama, step, igrali smo obranu 6-0, smo imali visoke igrače koji su, evo, danas obrane koje želi naš izbornik Červar, bez obzira na mladost, baciti u bitu. Kad sam već kod toga, pozdrav iz njegove strane, pozdravljam sve, jer bez vas sigurno ne bilo svi tih uspjeha ni u mlađim kategorijama, a poglavito ne u seniorskom uzrastu. Sami ste svjedoci da je ekipa podmlađena i da smo u Poljskoj dosta loše startali, što bi se rekao, ali doći sve na svoje i vjerujem naše dečke mlade i stožer da će biti na prvenstvu sve u redu. Da se vratim na rad s mladima, nakon 5 godina evo osvojeno je i prvo zlato u mlađim dobnim kategorijama s generacijom igrača rođenih 90. godine. Bit ćemo sretni ako ovi mladići ovdje za 2 godine ponove uspjehe, ali ako i ne ponove uspjehe, ako će 3-4 igrača biti kandidati za neke sljedeće velike priredbe tipa prvenstva Europe ili prvenstva svijeta, jer moramo reći s ponosom koji smo radili oko te generacije da je danas Marino Marić s 19 godina ušao u selekciju kao drugi pivot i rezerva je Voriju, da je bio najbolji pivot na svijetu, što uz rezultat posebno veseli da su i pojedinci iskočili u prvi plan, što je zapravo zadatak svih nas trenera. Moramo svijetu malo staviti na stranu i lijepo osvajati medalje, lijepo kako se piše o nama kao trenerima, o igračima, ali ipak konačni produkt je igrač koji mora za Hrvatsku ili za klubove. Ipak ste ovdje velika većina svi klubovi u treneri u svojim klubovima, mora dati pojedinci. Možda iskustvo mojeg rada u tri kluba, je to mali klub iz Ivanca, Eko Ivančica, 7 godina smo bili prvoligaš, da nije bilo dobre selekcije kvalitetnog rada s mladima, sigurno gradić od 7000 stanovnika ne bi bio prvoligaški klub u 7 godina. U Čakovcu i u Vartexu nisam imao toliko uvid u rad s mladima jer sam se bavio sa prvom ekipom, pa ne mogu davati primjer. Zašto vas potičem na to? Jer sličan rad bi trebao biti u klubovima kakav sam ja radio u reprezentativnim selekcijama u ovoj već trećoj generaciji. Prva je bila tamo davne 93. 94. kad su selektirani Šprek, Šporjević, Zrnić, Balić, Dominiković, Kos, Lukas, svi ti dečki su 93. 94. bili ovdje ili u Umogu gdje smo imali seminare, isto ovako demonstrator.
Taj isti sistem i primjer možete primijeniti u svojim klubovima. Broj jedan najveći problem je kad se stavi oglas na školu ko želi doći, nek dođe na treninge. U velikim gradovima, ja mislim se čak to ne radi, da se putem oglašivača, da li radija, da li nekakvih lokalnih medija i čekamo ko dođe i od njega ćemo pokušati napraviti igrača. Danas se teška borba za djecu, pod navodnicima borba košarkaša, imaju ono što je najvrijednije nama, jer oni vide mladića od 12 godina da ima 175 cm i to će biti košarkaški centar i onda ga unište jer on dođe do 196, odgaja ga kao centra, na ovom je bio fenomenalan vanjski igrač. Opet primjer moj kako se to radilo u mom klubu bivše, posle mi je drago vidjeti ovdje da su iz te generacije ti igrači u Ivanečkom klubu i treneri se klub vratio u Prvu ligu, znači ja sam ih dobro odgojio i po tom pitanju. Morate biti agresivni, bez obzira bili bi ovdje tu treneri prvi ekipa i treneri proligaški ekipa i prve B ili druge lige. I bavite li se samo senjorskim poslom. Podmladak je bit svakog razvoja kluba i vi morate pokušati nametnuti klubu tako razmišljati. Da li uči u školu, pošto sam to ja radio, bilo mi je lakše, mali grad, proizvod sam na srednjoj školi, pa u poslovnoj školi nije bilo problem ući, pa sa nastavnicima tjelesne i zdravstvene kulture napraviti nekakav posao, da li ih motivirati, da oni već izaberu prije nego pokupe nam konkurenti djecu, pa da ih se usmjeri, da li na način da sami organizirate školska natjecanja pa izaberete što ranije. Uglavnom, selekcija bi se trebala, što se tiče klubova, početi raditi već u prvom razredu osnovne škole, ali onda ne napraviti pogrešan rad i razvoj tog igrača, ali jednostavno iz tog razloga jer će ga pokupiti tenisači, pokupit će ga nogometaši, pokupit će ga svi konkurentni sportovi i poslije to dijete dođe u krive ruke, izgubi volju za sport i ne može ga se više dobiti. Slično je i sa selekcijom. Ja se nadam da će ovim mladićima, pogotovo sad selekcija 24. godište koje dolazi poslije, bar pokušati na neki način ne kopirati, ali još na jedan više nivo postaviti sve to, jer ovo prije godište, 86. godište i mlađi igrači, generacija Velim Čupić Kopija, Gojun, spavao se s utinskim vrelima u onoj dvorani za judo. Uvjeti su bili puti kamo na nižem nivou nego da danas mlađe selekcije imaju opremu, putuju, idu na olimpijske igre sad u Crnogoru, ova generacija 90. je bila na Cipru i Egiptu, vide svijeta, to je njima strašan motiv i to treba koristiti. Tako da ću ja letimice preći preko svega kako se to odvijalo i zbog vas ovdje da vidite masu igrača vaših prošlo kroz selekciju, zašto nisu ostali ovdje, problem je njihov, da li si nisu mogli pomoći antropometrijom, da li škola, da li roditelji, da li oni sami nisu bili predređeni da budu takvi pa su otpali, ali mi je cilj bio da u ovom prvom dijelu napravim kompletan prikaz svih igrača koji su prošli i profilirali do ove finalizacije osvajanja zlata u Tunisu. I drugi dio ćemo napraviti jedan specifičan prikaz, ali o tome ću poslije kad krenemo to da ne dubimo. Znači, prva akcija je bila susret regionalnih reprezentacija koju sam kao Ivanča normalno morao ja organizirati u svom gradu. Smještaj sve ostalo, znači nisam bio samo izvanik, nisam bio i menadžer reprezentacije, morao sam uz pomoć svojih suradnika, nisam već bio trener, Ivanečko bio sam u Čakovcu,
ali smo ljudi pometnuli leđa i napravili smo jedan susret regionalnih reprezentacija. I zapravo to je tako po pozicijama, pa ja neću sad ovdje posebno obraćati na neke pojedince, ali možemo recimo pokazati da je na širem spisku bio Kukas, je danas u selekciji, a da je odmah selektiran bio Grt i Pivac, koji su bili praktično prva dva doma, što je vrlo važno u izboru da detektirate i prepoznate što prije igrače koji mogu to biti. Marko Tić Robert, danas igrač Nexea, jedan od glavnih igrača, Kuć, Vartek se prije Ivanca, Špelić, Nikola. Znači da su dečki, Ledinski, Krešo, Oros Karlo bio dugo godina, prvo krilo, nezamjenjiv, ali nažalost nije se razvio kako treba. Šprem je taj koji piše krilo Karlo Lovre, koji je bio izvanredno lijevo krilo. Belfinger, također desni majski, koji je znači na prvoj akciji već detektiran i došao je do finalne utakmice, pošto se Markotić povrijedio protiv Šveđana i odigrao je fenomenalnu utakmicu. Znači tu su neki prošireni spisak igrača. Se može ugasiti ono svjetlo iza, da bi se možda bolje vidjelo. Znači, ne vidi se to. Evo, tu smo čak, šteta da je ovako, da se vide malo i ti dečići kako su izgledali. To je reprezentacija regije Sjever, pa ću tome malo dvije-tri rečenice više. Ovo je reprezentacija regije Jug, ovo je gospodin Jeviškin, bio je nešto tanji, gospodin Đanković, ako dobro vidim, reprezentacija Zapada i reprezentacija Centar, vodio je Štrlik, tata Štrlik. Riječ je o tim regionalnim reprezentacijama. Evo vidim kolegu Babića ovdje što je insugeriram u 94. godištu da prvu akciju koju mogu napraviti, možda napravi nešto slično, jer što se događa u selekciji? U selekciji se događa da u kamp ne dođu najbolji igrači iz jednostavnog razloga jer nemaju roditelji dovoljno novaca, moramo biti iskreni. Klubovi ne mogu platiti. Na prvenstvo države u završnicu ne dođu pojedinci jer se klub nije plasirao. I dogodi se da jedan Tonči Valčić u onoj generaciji prve koji se vodio igra nakon prve dvije godine u Zadru. Zadra nema nigdje, ali postojala je pravila dvostruke licence i ode u settingu 3. I Neno Ofirović nije tu, nema ga. Neno Ofirović mene zove, veli Vlado, imam dobrog igrača, zovemo ga Tarzan, probaj ga. Ja sam ga pozvao na jedne pripreme, evo danas je Tonči Valčić, reprezentativac koji će, ja se nadam, još dosta dugo igrati. I da smo se orijentirali samo na ono što vidimo u ligi ili u završnicama, pobjeđit će nam dragocjeno vrijeme i igrači koji se trebaju što prije uključiti u trenažni proces da budu u tom projektu. Zato i slušam puno priča sad kad smo zajedno, saslušati trenere s terena, to ste vi, ne biti tvrd pa ne saslušati, ne probati, nije problem provjeriti igrača i reći, sorry, ipak on nije za reprezentaciju. On će biti dobar proligaški igrač, ali reprezentativac, što je zadatak nas u selekcijama ili vama u klubovima, bit će možda dobar sportaš, ali ne može biti za one ambicije koje klub želi postići. Bolje da ide u nogomet, ne znam, tenis ili slično. Tako da smo mi na temelju ove regionalne reprezentacije napravili spisak igrača koje smo već vidjeli u prvoj i pozvali na prvu akciju koja je bila u Rijeci, gdje smo počeli prvi trenažni proces odigravali utakmice. Ovdje, ne znam koliko vidite, nije koliko važno, prikaz u 2016 smo imali prvu akciju u Rijeci, Crikvenica i Vrbovec. Imali smo tri akcije.
tim akcijama manje više se stvarao nekakav